Žumberak. To je prekrasni dio Hrvatske uz granicu s prijateljskom nam Slovenijom, ujedno i prostor Žumberačke gore. To je prostor podijeljen u 6 jedinica lokalne samouprave. To su općine Žumberak i Krašić, gradovi Ozalj, Samobor i Jastrebarsko, te Karlovačka i Zagrebačka županija u čijem su sastavu ove općine i gradovi. Površina je 345 četvornih kilometara i prostor mnogobrojnih resursa, bogatstava koja određuju i definiraju njegove gospodarske, demografske, slobodno kažimo i geopolitičke karakteristike. Najvažniji i najveći resurs Žumberka je besprijekorno čista priroda u kojoj dominiraju šumska bogatstva. Cijeli taj prostor obuhvaćen je javnom ustanovom Park prirode Žumberak, Samoborsko gorje, a šumskim bogatstvima upravljaju Hrvatske šume. Radi se o jednodobnim šumama. Mi ovdje u autentičnom mjestu smo, gdje zapravo šumari, koji je zadatak šumara, znači držati se propisa, osnova gospodarenja, koje nam kažu kako i na koji način gospodariti ovim dijelom šumskim, koji je zaista, zaista bogat i izuzetno atraktivan. Znači, u suradnji sa Parkom prirode, koji mi imamo ovdje, znači šumu na upravljanju, sve radimo zajednički i također, osim naravno gospodarske funkcije šume, tu je prioritet zaštita šuma i očuvanje biološke raznolikosti, koja nam je svima itekako jedan imperativ. Te su šume stare, ukupno kako naša šumarska znanost to i nalaže i kako od postanka je, znači nekakvih 250 godina, naravno imamo različitih starosti unutar tih 250 godina, različitih razreda dobnih, ali uglavnom šuma je tu bila i ostaće iza nas. Bukva je zastupljena sa najvećim dijelom, znači nekakvih 70% je obične bukve, a ostalo su od vrsta prisutne, prisutni su hrast, kitnjak, nešto voćkarica, trešanja, nešto javora i nešto malo jemo i crnogorica. Zapadni Žumberak obuhvaćaju šumarije Karlovačke podružnice Uprave Hrvatskih šuma u Krašiću, Ozlju i Jastrebarskom, a u istočnom dijelu šumama gospodari Zagrebačka podružnica. Što se tiče samog, mi šumari kažemo etata, znači sječive drvne mase, nekakav prosjek godišnji, kada pričamo ovdje, pošto se nalazimo u dijelu pod gospodarenjem šumarije Krašić, iznosi na nekakvih 7,5 tisuća hektara, 25 tisuća kubika prosječno godišnje, tako, kreće se između 25 i 30 tisuća kubika godišnje sječe od drna masa. Šumarija Ozalj ima na nekakvih 10 tisuća kubika na nekakvih 2,5 tisuće hektara. Tako da, eto, to je nekakav prosječno godišnji, znači količina drne mase koja prilikom gospodarenja, odnosno prilikom svih mogućih uzgojnih zahvata, koja, ajmo reći, izlazi van. Tako da, da se mogu ti propisi naši unutar osnovnog gospodarenja ispuniti, odnosno ono sve što šuma traži, znači za naglasiti je da mi praktički jednim običnim riječnikom, mi u glavnicu nikad ne ulazimo, nego znači sječemo ispod godišnjeg prirasta, tako da zapravo nikad glavnica se kod šumara ne dira, nego samo dio prirasta, jedan dio prirasta koji mi zapravo rješavamo, realiziramo unutar gospodarenja.
Prigovor o prekomjernoj sječi u hrvatskim šumama otklanjaju dokazujući kako se pri iskorištavanju potencijala primjenjuju najsuvremenije metode, prepuštajući pritom prirodi obnovu eksploatiranih prostora. Omjer posječenog etata i prirasta šume ilustrirat će primjer šumarije Krašić. Godišnji prirast, koliko šuma godišnje priraste, prosječno, naravno prosječni su iznosi, znači nekakvih 35 tisuća kubika godišnje, a mi sječemo između 25 i 30 tisuća kubika godišnje. To je znači ne sječemo niti puni prirast, znači dosta ispod ukupne količine prirasta, a naravno glavnicu se nikad ne dira. Na ovom prostoru gdje je posječena šuma već je počela nesmetano izrastati mlada samonikla bukva, kao i druge vrste poput javora. Taj rast sada ne ograničavaju visoka stara stabla koja su u optimalnoj svojoj vegetaciji i gospodarskoj vrijednosti kada se sijeku. Pod terminom sječa, i sječa je uzgojni zahvat. Znači, da bi mlada šuma dobila, ajmo reći, zraka, da bi mlada šuma se razvijala, stara šuma se postepeno, etapno mora uklanjati. Znači, da bi se forsirala mlada šuma, da bi dobila dovoljno zraka, da bi dobila dovoljno sunca, da bi imala dovoljno vlage, mora imati prostora. Kao i rast i razvoj svega zapravo na planeti. Prema tome, i te šume, grubo je reći, mi sječemo samo da bi sjekli. To nije točan podatak. Znači, uvijek sječemo unutra, to je jedan dio uzgojnog zahvata, tako da bi toj mladoj šumi, budućoj, mogli dati dovoljno prostora za rast i razvoj, jer na kraju krajeva i te šume koje su sada u sječivoj zrelosti, znači, prošle su kroz razvojne stadije svoje mladosti, jedan određeni razvojni tijek, tako da su sada u toj fazi sječive zrelosti i ekonomskoj i gospodarskoj i znači dobnoj. Prema tome, uvijek kada sječemo, nikada to ne radimo bez razloga, nego uvijek s razlogom rasta i razvoja mladih sastojina. Ova usamljena stabla na prostoru gdje je šuma posječena služe pticama za gnježđenje. Kako se sa žumberačkim šumskim bogatstvima postupa, racionalno svjedoči i areal u kojemu raste najljepša, najraskošnija u izboru europskih šumarskih stručnjaka, žumberačka kraljica bukve. Dosegne uvis više od 40 metara, a zadivljuje i njezino pravilno formirano ravno stablo s malim brojem grana. Tako ga je proglasila šumarska struka. To je jedno od najljepših, najreprezentativnijih stabala, ne samo u našem parku, niti u našoj državi, nego čak u Europi. Možda nije najviše stablo, ali je stablo najravnije, ravno je kao svijeća i do prvih, dužina stabla do prvih grana je 35 metara, to nije zabilježeno nigdje u Europi. Znači ima i debljih i viših stabala, ali ovako reprezentativnog kao ovo nema. Znači 35 metara do prvih grana, a visina sa krošnjom je preko 40, bilo prije 10 godina, znači sad je možda i neki 45 metara višina. Znači ima i većih i debljih i starijih stabala, ali ovo je najravnije i zato ga šumarska struka prije 10 godina, tu su bili stručnjaci ne samo iz Hrvatske, nego evropski šumarski stručnjaci i svi su se usuglasili da je to najljepše stablo u Europe. Travnjaci i pašnjaci, košenice, te obradive zemljišne površine tradicionalno su u prošlosti prehranjivale žumberačke obitelji. Danas je to rijetkost. Jedna je možda i jedina obitelj Miroslava Gozdanovića u Prisjeki, koja na Žumberku živi isključivo od poljoprivrede i stočarstva. Imamo sistem krava, tele, nešto, sireve proizvodimo i tako, poljoprivredno uglavnom.
Držimo 8 krava, 2 junice i tako, dnevno je oko 30-40 litra mlijeka i radimo sireve. Pa financijski je tak, evo, malo su nas ove cijene goriva, repromaterijala zatekle, a opet ne možete dizati ni cijene, a situacija je svugdje loša, tako da. Ali pokrivamo se u biti. Jednostavno, ili to želite ili ne želite, da li volite i morate se naći u tome. Znači, ako vi nekakav posao volite i da vam je to neka egzistencija, onda vam se to lakše mi raditi, možda je malo teže i fizički i ovo, ali imate zadovoljstvo. Ako je čovjek sretan, onda ništa nije ni teško. I nisu ni financije toliko bitno. Bitno je ono da samo neke zdravlje ostalo će. Novaca ima ili nema, to je tako. Radost je spoznaja da ovu osmeročlanu obitelj Pozdanović čini uz baku i djeda, te oca i majku i njihovo četvero djece, 4 djevojčice, 4 kćerke. Po našim spoznajama to je ujedno danas i obitelj s najviše djece na Žumberku. Kakva divna vijest u ovoj žumberačkoj demografskoj pustoši. Ali optimizma ipak nema previše, baš kod onih koji su i do sada svoj život vezali uz ruralni poljoprivredni Žumberak. Kakva je budućnost vašeg posjeda? Na, budućnost je dok budem ja u mogućnosti, i moji roditelji i supruga, dok mi budemo u mogućnosti, djeca imaju volju, ali jednostavno ne znam da li će to nastaviti. Nisam siguran, ali još 10-15 godina ćemo se buditi. Obitelj Gvozdanović u Prisjeki ostvaruje prihode koji im omogućuju pristojan život stočarskom proizvodnjom i poljodjelstvom. Uz mliječne krave uzgajaju telad. Od mlijeka proizvedu 50 sireva i sve prodaju u Zagrebu i Samoboru. Osim za vlastite potrebe, njive u Prisjeci daju i viškove za tržište, koje na taj način dobiva zdrave žumberačke ratarske proizvode. Više žumberačkih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava ima ovce za čiji uzgoj su gotovo idealna neobrađivana polja i livade na kojima se napasaju, pa ih i na taj način štita od zarastanja u bespuća. Uz granicu su, tako bi se moglo reći, i hrvatsko-slovenski vinogradi. Naime, granična crta često prolazi kroz redove čokota, kao što je to u vinogradu Ilije Kordića u Ostrižu, gdje je njegov podrum u kojem gosti mogu kušati autohtona žumberačka vina. Ujesen ožive tijekom godine inače rijetko posjećivani voćnjaci. Ovog puta tome je razlog berba šljiva u selu Sopote. Na europsko tržište sa zapadnog Žumberka iz Žumberačke Brezovice dolazi jedan poseban i iznimno cijenjen proizvod, to je orahovo ulje. Podneblje je ovdje idealno za uzgoj oraha. Sve tajne njegove prerade savladao je Niko Car. Pročeo sam sa tom proizvodnjom, ulje je dosta dobro, ljekovito je, imam dvije vrste ulja. Jedno je za kosu i tako, za sunčanje, za kožu, a jedno je jestivo ulje. I kasnije kad sam nastavio saditi, a onda sam prešao na domaće sorte, koje su autotone iz ovih područja, one su puno bogatije sa uljima nego što su cijepljene sorte. I eto, sad ostao sam na tim oracima i sad kad sam u mirovini, mislim se malo aktivnije i ozbiljnije s tim baviti i vidim nekakvu budućnost u tome. Evo, u mojoj desnoj ruci držim bočicu sa jestivim orahovim uljem. Njega proizvodim na sljedeći način. Orah se očisti, ljuska. Prvo,
kada orah sazori na drvetu, ja se čekam da on sazori do kraja. I kad dođu prve kiše, jesenske magle i to, onda se ljuska zelena otvori i orah padne na tlo. I ja ga ostavim nekoliko dana da on na lišću, na jesenskom suncu fermentira. Znači da on dobije ukus, kako bi rekao, ljekovita svojstva i tako dalje. Onda, znači, očistim ljusku i ostane mi čista jezgra. Ona mora biti skroz suha. Skroz suha mora biti i onda se ta jezgra samelje i na vrući način se po većim pritiskom stisne to ulje. U proizvode visoke kvalitete spada i žumberački med, kojega pčele prikupljaju u besprijekorno čistoj prirodi, u ekološki gotovo idealnim uvjetima. Takav je i ovaj slatki proizvod koji dolazi iz pčelinjaka Denisa Balića, smještenih na periferiji Kašta. Ja sam Denis Balić. Nositelj sam OPG-a Balić, nalazimo se u Kaštu, u Parku prirode Žumberak, Samoborsko gorje, bavimo se pčelarstvom. Znači, pčelarstvom smo se počeli baviti 2008. godine. 2011. godine sam upisao pčelarsku školu, s kojom sam stekao zvanje pčelar. Nakon pčelarske škole, prvu zlatnu medalju smo osvojili 2012. godine za naš kestenov med, što nam je dalo veliku motivaciju i vjetar u leđa da se krenemo s time baviti ozbiljnije i profesionalnije. Krenuli smo sa 5 košnica, a sada imamo 130 proizvodnih zajednica. I otprilike tu proizvodimo negdje od tonu do tonu i pol godišnje meda. Ja bi se mogao živjeti u pčelarstvu. Pa ja mislim da bi, samo još trebalo bi malo pojačati proizvodnju i količinu pčelinih zajednica. I još nešto dodatno uz to, neke proizvode na bazi meda i tako još sokove neke, jabuke, sok od jabuke i tako neke druge stvari. Recite, jel imate neki plan koliko bi mogli držati? Pa ja sam si negdje predvidio da bi mogao s nekih 200-250 košnica da bi to moglo onda funkcionirati i još moram dodati da smo čak krenuli u proizvodnju aronije. Zasadili smo nasad od 100 sadnica aronije pa ćemo vidjeti kako će se to pokazati pa bi još i tu malo povećali proizvodnju soka od aronije. Mnogobrojni su i žumberački izvori pitke vode, rječice i potoci s energetskim i ribnjačarskim potencijalom. Samo ribnjak, čiji je vlasnik Tomislav Rabac u žumberačkoj kupčini, daje godišnje do 40 tona kalifornijske potočne i losos pastrve, a sve se do posljednje peraje proda na zagrebačkom tržištu. Radimo ovdje već 26 godina, uspješno i pozitivno. Imamo godišnju proizvodnju od ikre do konzuma, sada imamo i lošos pastrvu, imamo potočnu pastrvu. Cirka proizvodnja našeg ribogojišta od 35 do 40 tona godišnja proizvodnja. Naš plasman ribnjak, ribe je sve u gradu Zagrebu, tržnice u gradu Zagrebu, Zaprešić, Samobor, Varaždin smo sada dobili, naravno, jel? I Požega, jedan restoran koji ima u Alagancima u Požegi, koji vozi živu našu ribu i dolje ju priprema i servira za daljnju konzumaciju. Radimo od ikre do konzuma. U zadnje vrijeme plasirali smo losos pastrvu koja je cirka od 80 deka do kile i pol, čak i više primjerci. I ona, ljudi su to, naši kupci su to prepoznali kao hit.
Znači, ona vam raste do 3 godine, ali ima crveno meso, jel? I ajmo reći kako oni veli, topi se u ustima. Žumberak ima daleko veće kapacitete za proizvodnju pastrve. Ja sam ovdje i rođen i bio sam kao dijete, ono, ribić po potoku sa košem i kak je to već išlo, jel? Sa nekakvom mahovinom da smo ribu natjerali, naravno potošnu pasu i mi ju sad dalje uzgajamo tu. Ali, 26 godina mi radimo, još niko nije u Republici Hrvatskoj otvorio drugo ribogojilište. Ne znam zbog čega, a imamo toliko, ajmo reći samo u Žumberku, potencijala. Imamo izvora kvalitetni da bi mogli proizvoditi mlađa. Znate što znači imati kvalitetnu materijal mlađa? Odmah imate konzum kvalitetan i sve. Cijeli Žumberak zapravo je veliko lovište, a njegovo lovno gospodarska osnova jedna je od najjačih i najraznovrsnijih u Hrvatskoj. U zapadnom dijelu Žumberka ovim darom prirode gospodari lovačko društvo Lisica Radatovići. Lovačko društvo trenutno ima 68 članova. Lovačko društvo Lisica Radatovići možemo reći da je pretežno brdskog tipa. Glavna divljač nam je divlja svinja, srna, jelen. I sad smo dobili prošlu godinu također medveda za zapravo ovu godinu medveda za odstrel. Lovačko društvo Lisica Radatović gospodari sa 4277 hektara. Od toga imamo nešto nelovne površine, znači to gdje su sela, a strance, imamo lov za goste, strance u biti mi ne dovodimo i imamo samo lov za goste. Najveći izvor prihoda što se tiče prihoda, to nam dolazi od članarina naših članova i održavamo veselicu na Svetoj Geri svaku godinu povodom dana državnosti sa susjednim društvom iz Slovenije. Bogatstvo žumberačkog prostora manifestira se i obilje mljekovitog bilja, pa već pomalo stječe i epitet prirodne biljne ljekarne, koje se može iskorištavati ipak tek ograničeno radi zaštite okoliša. Zato Ratko Tomić iz Reštova, jedan od najstarijih hrvatskih travara, dio ljekovita bilja sam uzgaja na svojemu zemljištu, kao i drugi koji se bave ovom aktivnošću na Žumberku. A najkvalitetnije bilje koje postoji na ovom prostoru je Žumberak, jer ono se nalazi između Karlovca i Zagreba i Slovenije, gdje nema tvornica, nema ničesa, a isto također dosta je zapušteno, nema previše špricanja, nema obradljivog zemljišta, ono koje bi mogli da ugrozi prirodu kao ono prirodno što je. Tako da i u povrću i u voću i u svim tim biljkama nalazi se jako velike ljekovitosti koje treba samo pravilno ih upotrijebiti, pravilno i na vrijeme ih brati, sušiti, obrađivati i normalno ih upotrebljavati za ono što je dato u određenim brošurama, knjigama, pa i u nalazima, dijagnozama liječnika. Uz ostalo ljekovito bilje, Ratko Tomić u Reštovu uzgaja i slatki pelin. Slatki pelin u zadnje vrijeme se spominje i kao učinkovit
u borbi protiv korone, pa kako, dakle, djeluje protuvirusno? Protuvirusno djeluje. On protuvirusno svih mogućih vrsta virusa. S ljekovitim biljem, ali i podizanjem plantaže drijenka počinje nedaleko od Brašljevice. Uz hrvatsko-slovensku granicu Mladen Brdar, koji inače živi u Metlike. Evo ga, nalazimo se u Žumberku na samoj granici sa Slovenijom. Ovo je park prirode. Nalazimo se pored vrta ljekovitog i začinskog bilja, kojeg smo napravili prije 2 godine, smo počeli osnivati taj vrt. Nekad je ovo bila zarašena livada. I sam kraj ove livade se zove Zarašće, što je bilo i tako izgledalo prije. Ali evo ga, sad smo uspjeli sve to kultivirati, tako da imamo vrt ljekovitog bilja. Iznad toga imamo i nasad drena, divljeg i kultiviranog, znači debelog. Prema tvrdnjama ovoga žumberačkog uzgajivača ljekovitog bilja, na tržištu je još uvijek veća njegova potražnja od proizvodnje. Pa gledajte, samo tržište, na tržištu je dosta toga. Ali kad gledate, ako imate u nekim manjim količinama, kao što imam ja recimo ovdje na vrtu, to nije uopće problem plasirati. Prvo, može ići u preradu, znači razne destilacije, od smilja, od limunske trave, od lavande. Zatim razne tinkture se mogu pripremiti od različitih korijena biljaka. Za čajeve, što je dosta puta, preradu u sirupe. Znači, tako da veliki širok spektar ponude iz tog ljekovitog bilja. A drenak praktično, znamo svi da je jako dobra rakija od drenka, ali inače, pošto je zdrav kao voćka, koristi se sokovi 100% ili mješavine sa jabukom, što je jako osvježavajući sok. A od samog drenka upotrebljava se i lišće, koje je isto dobro za čajeve, znači za jačanje, za davanje snage čovjeku. Na ovome se obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Mladen Brdar želi baviti i turizmom. Dolasci na Žumberak u prostor čiste prirode i mora, zelenila, posjetitelju predstavljaju neku vrstu zračne zdravstvene kupke, iz koje se na posao u gradu, u urbane sredine, vraća regeneriran, napunjen novom energijom. Uz sve kulturno-povijesne i druge vrijednosti, baš je takva čista i netaknuta priroda glavni turistički mamac ovoga kraja. Na Žumberku više nisu novo stranci. Dapače, skupina Belgijanaca stigla je u podnožje Svete Gere kako bi kroz Erasmus program uređivala ovaj cret te razgledavala i proučavala žumberačke znamenitosti. Mislim da su ovakve volonterske akcije dobar način da se održi ljepota ovog kraja, da upravo to bude razlog da dođe što više turista. Privuče ih i da iskoriste ove planinarske staze, te se možda mogu upoznati s ovakvim mikrolokalitetima. Vjerujem da bi to lokalnom stanovništvu pomoglo, otvorilo nove mogućnosti od čega bi mogla živjeti ta lokalna zajednica. Posljednjih godina turistički hit Žumberka je rekreativno jahanje.
Sa svojim konjima na Žumberku sve je više i konjički klub iz Jaskanskih Novaka koji obnavlja i tradiciju husara, konjičkih postrojbi koje su učinili žumberački uskoci u doba Habsburške monarhije. Danas su jedna od žumberačkih i karlovačkih konjičkih atrakcija. Žumberačke zavojite ceste s mnogobrojnim usponima i strminama već davno su osvojili biciklisti. Isto tako, turisti mogu unajmljivati elektrobicikle u posjetiteljskom centru Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje u Sošicama. I ugostiteljsko-turistička ponuda uspješno prati potrebe sve većeg broja žumberačkih gostiju. U cilju podizanja raznovrsnosti gastronomske ponude Žumberka, ali i upoznavanja s povijesnim znamenitostima, park prirode priređuje u Budinjaku manifestaciju Tisućljeća kulinarstva na Žumberku. Ja sam Septimus Liberius Lupus, ali svi me zovu Liberije iz Siscije. I rimski sam liječnik i kuhar. Evo ovdje, sada u sklopu Tisućljeća kulinarstva na Budinjaku, možemo vidjeti dvije povijesne radionice kuhinje. Iza mene je radionica rimske kuhinje, radimo četiri zanimljiva recepta i pripremamo jedno piće. Piće je Conditum Paradoxum, bijelo začinjeno vino sa medom i datuljama, a radimo četiri recepta, to su ječmena kaša, Lukanijeve kobasice, kuhana šunka sa smokvama i slatko od punjenih datulja u medu. Znači ovo sve što kuhamo nije vojna kuhinja, ovo je civilna kuhinja i to kuhinja višega patricijskog sloja. Ovdje je niz začina koji su u stvari bili pokazatelj moći onoga tko je pripremao gozbu sa ovima jelima, jer su većina začina dolazili sa bliskog ili dalekog istoka, te samo oni koji su si mogli priuštiti su mogli imati kuhare koji bi kuhali ovakva jela sa ovim začinima. Manifestacija Dani žumberačkog krumpira, isto u Budinjaku, novijeg je datuma i pokazuje kako su pole sužarene ploče, gomolji pečeni u žaru ili ispod peke sa slaninom, dinstani u saftu od suhe svinjetine i na druge načine pravi specijaliteti za prste poliza. Hrvatska država je odredila da očuvanje i zaštitu prirodnih, ali i materijalnih, kulturno-povijesnih i drugih vrijednosti ovog prostora provodi javna ustanova Park prirode Žumberak Samoborsko gorje. Baš iz te javne ustanove krenula su nova značajna ulaganja u Žumberak. Godina 2022. posebno će biti zapisana jer je u njoj ostvarena najveća investicija u žumberačkoj povijesti. Izgrađen je njegov novi posjetiteljski centar. Posjetiteljski centar Sošice je pojedinačno najveća investicija na području Žumberka ikada. To je investicija od 29 milijuna kuna je ukupni bio projekt. Njime smo dobili suvremeni posjetiteljski centar koji ima glavnu zgradu gdje pružamo informaciju, interpretaciju sadržaja kroz multimedijalne različite načine. Nadalje imamo kafić-restoran koji smo dali u koncesiju tako da lokalni ugostitelj može nuditi usluge i imati korist od toga.
imamo smještene kapacitete za 28 osoba. Upravo sada su nam tu volonteri iz Belgije koji nam pomažu u našim aktivnostima, te imamo objekt u kojem imamo naše rangere, Gorska služba spašavanja ima svoje sadržaje i osim toga, naravno, lokalna zajednica je tražila da izgradimo igralište nogometno, košarkaško, pa smo to napravili, dječje igralište i drugi sadržaj koji će biti mogući koristiti lokalnoj zajednici za različita događanja, priredbe i tako. Sada već Sošice i možda krug 15 km okolo može smjestiti autobus ljudi. Znači, lokalno stanovništvo je prepoznalo potencijal centra, potencijal povećanog broja dolaska posjetitelja, iskoristili su postojeće resurse, ništa se novo skoro nije napravilo, nego postojeće napuštene ili nekorištene objekti sad privedeni svrsi, što je nama i nekako krajnji cilj, da lokalna zajednica ima korist i da kroz tu korist se zadrže, da ostanu ovdje živjeti i možda i da se neko i doseli. U Parku prirode slijedi još jedan važan događaj u njegovom poslu zaštite prirode. To je proglašenje prašume koja se zove Kuta u predjelu Blaževog brda, što je pobudilo veliko zanimanje javnosti. Prašume, znači, termin prašuma postoji. Znači, to su šume gdje zapravo propisa nema, unutra ljudskih intervencija nema nikako, znači one, rast i razvoj tim šumama je pušten zapravo samima sebi. Jel? A kad bi mi imali većinu takvih prašuma, odnosno kad bi sve šume bile prašuma, zapravo bilo bi to izrazito loše, budući ne bi bilo rasta i razvoja. I naša struka kaže da zapravo ako nemamo utjecaj na rast i razvoj te šume, u biti propadaju. To bi bile stare, prastare šume koje zapravo ne bi vrlo malu, slabu funkciju i fruktifikacije imaju. Rast i razvoj mladih sastojina pojedinačno, odnosno nekontrolirano, tako da u redu. Neki dijelovi šuma mogu biti prašume, ali kažem, mi većim i najvećim dijelom, znači, gospodarimo tim šumama sukladno našim propisima. Kažem, ponavljam, šume koje imaju termin prašuma, nema propisa i nikakvih ljudskih, odnosno intervencija struke. Žumberačka prašuma Kuta, to je carstvo životinja, potkornjaka, kukaca, raznih vrsta gljiva. Stabla koja se sruše zbog nevremena ili starosti, tu će i istrunuti. Nitko ih ne smije ukloniti. Takvim gospodarenjem očuvat će se floru i faunu kakva postoji stoljećima. Nalazimo se u prašumi. Prašuma se zove Kuta. To je u blizini Pogane jame. Sama riječ prašuma govori nam o tome da je to prastara šuma sa kojom se ne gospodari. Inače, se prašume se dijele na primarne i sekundarne prašume. Ovo je sekundarna prašuma. Primarne prašume su one sa kojima se u prošlosti nije gospodarilo. Šume ovakve kakve ih sada poznajemo, one su, šume već postoje milionima godina, ali ovakav izgled kakav sada imaju, znači, prašume su postigle od završetka zadnjeg ledenog doba prije nekih 10.000 godina. U primarnim prašumama se nije značajan ljudski faktor, nego ekonomski se ne gospodari, a ovo je sekundarna prašuma, što znači da je nekad davno u prošlosti da se s njom gospodarilo, ali je zbog, vjerojatno zbog ekonomskog interesa, pošto se nalazi dosta u kamenjaru, ima puno ponikvi, nije šumarima dobar teren za eksploataciju, pa su je stavili vjerojatno zbog toga
u zaštitu. Osim gospodarstva vezanog uz ruralnu seosku proizvodnju, Žumberak je u nedavnoj prošlosti imao i više pilana. Jedna od njih bila je na ovom prostoru u Sošicama, gdje su sada prazne hale propale tekstilne tvornice. Isto tako, pitanje svih pitanja je zašto na cijelom Žumberku, s kojega se odvoze na tisuće kubika drvne mase, nema ni jedne jedine industrijske pilane. I jedan podatak iz gospodarske povijesti Žumberka govori o tome da su tu u vrijeme Austro-Ugarske kopala željezna ruda. Po ovoj djelatnosti dobilo je ime i selo Rude u zapadnom dijelu Žumberka u općini Krašić. U središnjem dijelu Žumberka željezna se rudača kopala i nedaleko od Hartija. Da se rudarilo, ali i proizvodilo željezo, svjedoči i ime mjesta. Toponim Željezno-Žumberačko smješteno na cesti koja od Kostanjevca vodi prema Stojdragi. Dodajmo tome da je sve do potkraj prošlog stoljeća u osretku u istočnom dijelu Parka prirode Žumberak, Samoborsko gorje, bila tvornica stakla. Glažuta, kako su je zvali. Prestala je s radom 1911. godine. O njezinom postojanju svjedoče i ovi proizvodi koji se čuvaju u muzeju grada Samobora. Prestankom postojanja Austro-Ugarske monarhije sve je to zamrlo još davno, prije Prvog svjetskog rata, kada je na Žumberku živjelo oko 6000 stanovnika. Formiranjem Kraljevine SHS, odnosno Kraljevine Jugoslavije, potom Socijalističke Jugoslavije, počela je gospodarska i demografska pustoš Žumberka. Masovni su odlasci u potrazi za kvalitetnim životnim uvjetima. Bolji dani za Žumberak ne dolaze ni utemeljenjem neovisne Hrvatske. Posljedice su vidljive na svakom koraku. Danas ovdje živi manje od 1000 ljudi, a više od 30 sela bez i jednog je stanovnika. Primjeri uspješnih poljoprivrednih i stočarskih proizvođača o kojima smo govorili pokazuju da taj dio Hrvatske danas ima razvojne šanse. Potrebni su novi projekti na temelju kojih će se moći ostvariti ulaganja. Malobrojni vidoviti Žumberčani na taj su način razmišljali još prije 36 godina u bivšoj Jugoslaviji, kada je zajedničkim ulaganjima danas suverenih i prijateljskih država Slovenije i Hrvatske izgrađena tvornica kupaonske opreme u Redatovićima. Sada je to tvrtka Kolpa Hrvatska, afirmirani europski proizvođač takve opreme. Pozdrav iz skrajnog dijela Žumberaka. Stojimo ispred tvornice Kolpa Hrvatska. Tvornica u Žumberaku je jedina na tom području Žumberaka. Zapošljava preko 40 radnika. Kolpa Hrvatska
ima više lokacija, znači ovaj pogon iza nas gdje se proizvodi livani mramor za kupaonsku opremu. Osim toga imamo i u Zagrebu uz City centar veliki prodajno izložbeni salon gdje se može vidjeti i kupovati naše proizvode, ne samo naše koji su izrađeni tu u Radatovićima, nego tudi od našega vlasnika Kolpe iz Slovenije, iz Metlike, koja proizvodi širok asortiman kupaonske opreme, tako da imamo pokrito cijelu priču koju je potrebna za nove kupaonske potrebe. Tu bi ispostavio da ova tvornica već bila izgrađena 84. I uvijek je zapošljavala znači radnici su bili iz toga područja Žumberaka kao i sad i omogućava da se da mogu familije živjeti tu u Žumberaku, jer to je jedini zapošljavalec koji omogućava da se tu u Žumberaku još nešto radi i da je ovaj kraj živ. Baš ova tvornica u Radatovićima, koja planira povećati broj zaposlenih i najnovija velika investicija u parku prirode, ali i do duše pojedinačni uspjesi poljoprivrede, stočarstva, proizvodnje meda i sve značajniji prihodi od turizma, navješćuju bolju, svjetliju budućnost Žumberka.